Stanje zakleći. Raportira komandant operativni. Zdravo! Na mjestu, vojno! Pozivam vas da izgovaranjem za mnom teksta zakletve ovdje u zoni odgovornosti i izvođenja napadnih borbenih dejstava naše jedinice date zakletvu jedinice mirno. Zaklinjem se. Zaklinjem se. Da ću braniti. Da ću braniti. Nezavisnost, suverenitet i cjelovitost. Nezavisnost, suverenitet i cjelovitost. Zajedničke nam Republike Bosne i Hercegovine. Zajedničke nam Republike Bosne i Hercegovine. Da ću se boriti za njenu. Da ću se boriti za njenu. Slobodu i čast. Slobodu i čast. I u toj borbi istrajati. I u toj borbi istrajati. Zaklinjem se. Zaklinjem se. Da ću savjesno i disciplinovano. Da ću savjesno i disciplinovano. Izvršavati sve. Izvršavati sve. Obaveze i dužnosti. Obaveze i dužnosti. Pripadnika oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. Pripadnika oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. Savjest u vojno. Zemlje Bosne i Hercegovine. Ja vam prvo čestitam na ovoj današnjoj svečanoj datoj svečanoj obavezi i zakletvi. Želim da ostanete pri ovoj zakletvi koju ste danas dali i da časno, čestito, kao što ste to i do sada radili, branite, odbranite i oslobodite ovu zemlju od neprijatelja. Pošto ste vi na borbenom zadatku, a ovdje ste došli samo da date ovu svečanu zakletvu, nećemo vas predugo zadržavati, ni duge govore govoriti. Ja ću vam ovom prilikom reći samo jedan stih našeg velikog Mehmeda Maka Dizdara, koji je rekao, misleći na ovu zemlju, Bosnu i Hercegovinu, u kojoj smo se mi rodili, živimo i za koju sada se eto borimo. Došao si ovdje gdje je najluđe bilo doći. Nikao si ovdje gdje je najluđe bilo nići, jer ovdje se ne živi samo da bi se živjelo, ovdje se ne umire samo da bi se umiralo, ovdje se i umire da bi se živjelo. Mi, poštovani borci i branioci ove zemlje, danas ovdje krvarimo i borimo se da bi, a neki od nas i ginu, da bi časno živjeli kao slobodni ljudi u slobodnoj i demokratskoj zemlji Bosni i Hercegovini. Želim vam mnogo sreće u borbenim zadacima koji vam slijede. Hvala vam. Hvala.